Operne arije često su puta povezane s ljubavnom tematikom koja će biti glavna nit vodilja sutrašnjeg glazbenog koncerta Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Prvo se oko toga vrte i arije Done Ane iz Mozartovog Don Giovannija, potom Vilja Lied iz poznate Leharove operete Vesela Udovica, potom Strastvena Meine Lippen, Ciganka, ne? Strastvena ljubav. I potom slijede i neke od pjesama naših poznatih autora, bit će tu i Samo jednom se ljubi, Ja ljubim od Ive Robića, bit će i Đela Jusića, to nećemo ni najaviti, nek bude iznenađenje. Dirigent je ovom prilikom naglasio važnost koncertne dvorane koja je potrebna za kvalitetan i cjelogodišnji rad DSO-a. Volio bih vidjeti u koncertnoj dvorani koja im je zaista prijeko potrebna. Rade odlične repertoare i festivale tijekom ljetnih dana, a s koncertnom dvoranom mogli bi svirati tijekom cijele godine. Koncert počinje sutra u teatru s početkom u 20 sati, a program će obogatiti i ljubavni stihovi Luka Paljetka. Ako želite nešto posebno i razveseliti svoju najdražu osobu ili jednostavno nekog prijatelja, povijest dođite u kazalište Marina Držića i uživajte sutra s nama.